Poštovani gledatelji Max Sporta, srdačan pozdrav s komentatorske pozicije Gradskog vrta u Osijeku. U iščekivanju smo početka četvrtfinalnog susreta kupa između Osijeka i Hajduka. Najzvučniji par definitivno četvrtfinala i posljednjeg putnika u polufinale tražimo večeras ovdje u prohladnom Osijeku. Osijek Rena Japom se izgleda ovako. Malenica, Nejašmić, Jugović, Poljarić, Cakta, Žaper, Jurčević, Škorić, Barišić, Lovrić, Čeberko. 4-2-3-1 formacija sa Špoljarićem u vrhu napada. Lovrić, Jugović trebali bi biti na krilima. Caktaš kao povučena nekako polušpica. Žaper i Nejašmić drže sredinu terena, a ovo ostalo u obrani je sve jasno, uz to da je Barišić pokrpao tu poziciju desnoga beka. Pravdu će nam dijeliti večeras Igor Pajač iz Svetog Ivana Zeline. Tu su još Jerko Crnčić i Vedran Đurak, dva pomoćna sudca. Goran Pečarić je četvrti sudac, a u VAR sobi su Patrik Kolarić i Ivan Mihalj. Kod Hajduka i trenera Ivana Leke. Lučić, Fosati, Livaja, Grgić, Melnjak, Pukšta, Skrovinović, Mikanović, Avazijem, Mlakar, Vušković. Promjena sustava u ovoj utakmici kod trenera Ivana Leke nakon šest utakmica od kako je preuzeo Hajdukovu klupu. Lučić na golu umjesto Sentića, Livaja naravno u vrhu napada. Pukštas na desnome krilu. Ubačaj na drugu vratnicu, udarac i točno Malenici u ruke. Mlakar, Livaja. Zadržao je loptu Livaja, pokušao podvaliti. Je prošlo kraj Žapera, ali loše to iznose igrači Osijeka. I evo udarca koji je završio na vanjskom dijelu mreže Jan Mlakar. Livaja za Pukštasa, jako lijepo su sada kombinirali igrači Hajduka, Pukštas gađa pokraj gola. Šutili su splitski navijači do ovog trenutka, a sada evo Livaja između dvojice, kako prolazi Livaja između dvojice, brani Malenica, odbijena lopta i još jedna obrana. Velika prilika za Hajduka, ali ne uspijevaju ni Livaja, ni Fosati. Krovinović na drugu vraticu, Vušković i gol! 1-0 vodi Hajduk na Gradskome vrtu. Dvije lijepe obrane Malenice prethodile su ovom korneru, ali najviši u skoku Luka Vušković. 21. minuta utakmice, Osijek Hajduk 0-1. Strilac za goste, igrač sa brojem 44. Pokušaj za Melnjaka, izlazi na kraju Malenica kao pobjednik. Propuštena je lopta bila za Melnjaka, a Malenica upisuje još jednu vrijednu obranu. Krovinović šalje loptu u sredinu koja će na kraju proći kraj gola. Pukštas je bio najviši u skoku. Jurčević na vrh 16-terca šalje loptu. Bio je to dobar ubačaj. Međutim, skok su osvojili igrači Hajduka. Škorić pokušava iz prve. Škorić predaje loptu Spličanima i hita sada naprijed Mlakar. Situacija je 2-1. Mlakar ima otvoren put prema golu, ali ima i Livaju. Daje loptu za Livaju, izlazi Malenica s gola Livaja i ništa na kraju. Ništa na kraju, ostaje 1-0. Veliku priliku imao je Hajduk, međutim, nema promjene rezultata. Nema pogotka za Marka Livaju. Već kreće kontranapad Hajduka. Situacija 2-2. Livaja i Krovinović napadaju Škorića i Barišića. Livaja zaljuljao je Škorića, ali ga nije prešao. Škorić predaje točno loptu u noge Fosatiju. Evo prilike za Hajduk i ništa. Filip Krovinović nebu pod oblake šalje loptu u 66. Jurčević diže loptu na rub 16-terca, odbio je to Živković prsima. Pokušava Lovrić doći do lopte, ne uspjeva jer je tu Pukštas.
Livaja za Krovinovića. Krovinović ima otvoren put prema Malenici. Ide Krovinović, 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 lijevo 2-0! 2-0 vodi Hajduk u Osijeku na gradskome vrtu. Filip Krovinović, 77. minuta. Još jedna kontra Splićana, ovaj puta iskorištena. Vraća Mlakar do Avazijema. Splićani ne moraju sada juriti. Imaju ugodnu komotnu situaciju, možda i preugodnu u ovim trenucima. Pogriješio je Vušković, a bolju priliku nije mogao poželjeti mladi Živković. Žaper. Žaper će opaliti. Žaper i brani Lučić, odbijena lopta 2-1. 83. minuta. Evo nam 16-godišnjaka, evo nam Živkovića. Gol za 2-1. Večer tinejdžera na gradskome vrtu. Živković diže loptu u sredinu, ništa. Odbijeno do Nejašmića i u ovim trenucima označen je kraj. Hajduk je pobjedio Osijek na gradskome vrtu s 2:1. Hajduk je posljednji putnik u polufinale Hrvatskog nogometnog kupa. Pa je bitna pobjeda jer svi znamo i po tradiciji da Hajduk je uvijek teško ovdje pobjeđivao, teško prolazio. I pogotovo sad, znajući našu situaciju, sve što nam se događa, jako bitna pobjeda, ali mislim potpuno zaslužena da su momci odigrali u jednom kritičnom momentu pravu partiju mušku. Mislim da smo čak i trebali ranije riješiti utakmicu. We are very disappointed. We had much, much more expectation and hope that we can come to the next round. But because of the first half, I think we didn't deserve it. Second half was okay. We had, of course, Hajduk had some counter-attack where we didn't play good. We were 2-1, but we were staying wrong. We didn't put Levi and Sandwich, so we had a lot of, Hajduk had a lot of counter chances. This was our mistake. But I think in the second half we tried everything to have a better result. But in the end, we made too many mistakes, and first half we were totally not good, and that's why I think we didn't deserve to go in next round.